Psalam 45. Teče iz srca mojega riječ dobra. Rekoh, djelo je moje za cara. Jezik je moj, trska hitroga pisara. Ti si najljepši između sinova ljudskih. Blagodat teče iz usta tvojih, jer te je blagoslovio Bog do vijeka. Pripaši junače uz bedro svoje mač svoj, čast svoju i krasotu svoju. I tako okičen pohitaj, sjedi na kola za istinu i krotku pravdu, i desnica će tvoja pokazati čudesa. Oštre su strijele tvoje, narodi će pasti pod vlast tvoju, prostrijelit će srce neprijatelja carevih. Prijesto je tvoj Bože vječan i nepokolebljiv, skiptar je carstva tvojega, skiptar pravice. Ljubiš pravdu i mrziš na bezakonje, toga radi pomazate Bože, Bog tvoj uljem radosti, više nego drugove tvoje. Sve haljine tvoje mirišu smirnom, alojem i kasijom, koji žive u dvorima od minijske slonove kosti, oni te vesele. Carske kćeri dvorete, s desne ti strane stoji carica u ofirskom zlatu. Čuj, kćeri, pogledaj i obrati k meni uho svoje, zaboravi narod svoj i dom oca svojega. I caru će omiljeti ljepota tvoja, jer je on gospod tvoj i njemu se pokloni. Kći Tirova doći će s darovima, najbogatiji u narodu tebe će moliti. Sva je ukrašena kći careva iznutra, haljina joj je zlatom iskićena. U vezenoj haljini vode je k caru, za njom vode k tebi djevojke druge njezine. Vode ih veselo i radosno, ulaze u dvor carev. Mjesto otaca tvojih bit će sinovi tvoji, postavit ćeš ih knezovima po svojoj zemlji. Učinit ću da se ne zaboravlja ime tvoje od koljena na koljeno. Potom će te slaviti narodi va vijek vijeka.